do braka radila sam 5 godina u gostioni u krčmi. I kad su djeca prestala sa školom, onda sam odlučila ostaviti takav posao, pa sam prek SIZ-a prijavila se na tečaj za njegovateljicu. Ovo je moja Mija, ima 20 godina. Ovo je moj sin Drago, ima 23 godine. Moja predivna djeca. Stroga je bila dosta, ali tak treba biti, ne? Neka reč se mora znati. Ču? Da. Vježba ženske vatrogasne postrojbe dobrovoljnog vatrogasnog društva Prelog uz gašenje požara vodom i tehničke intervencije. Hodamo po natjecanjima, osvojili smo dosta prvih mjesta i drugih mjesta. Dobra je, vesela, voli pomoći. Pa ne znam, u biti jako mi odgovara njezino društvo, uvijek se puno smijemo, to me relaksira. Ali znam kad god zakucam na vrata da će mi pomoći. Bilo koje dogodaje.